Svako mjesto ima svoje legende i gotovo da nema djeteta koje nije čulo priče o neobičnim stvorenjima koja žive upravo na mjestima koja bi trebalo izbjegavati. U Salima na Dugom otoku su to peteročići, mala bića s pet rogova na glavi. Na otoku su otkad je otoka i u novoj predstavi zadarskih lutkara upozoravaju na devastaciju naših otoka i potrebu povratka prirodi i korijenima. Govorimo kako smo izgubili svoj jezik, svoj identitet polako gubimo. Ovo je priča kako treba čuvati. S pomalo zaboravljenom otočkom Čakavicom uspješno se u koštac uhvatio novi član ansambla koji je stigao iz Osijeka, ali i redateljica predstave podrijetlom Argentinka. Mala prefrigana čovičica, sve ona ovo čini da joj damo medicinu. Ako Slavonac može, mogu i ja. Ja sam inače iz Argentina, pa mi hrvatski već je teško, ali jako sam ponosna da sad mogu ići Zagreb i reci da tek znam neki riječi u salski. Jezične barijere nisu predstavljale nikakav problem u ovoj predstavi i poruka je svima jasna. Moramo slušati none, moramo se družiti sa none, moramo slušati naše otok, naše priroda i moramo to poštovati. Otočićićima zadarskih lutkara, baš poput oživljenih saljskih mitova, zajamčen je dug život. Otočićiće!